Nastava u školama Hercegovačko-neretvanskog kantona, koje rade po hrvatskom planu i programu, krenula je sa zakašnjenjem. Hladno vrijeme, ali i niske temperature uzrokovale su poteškoće i u osnovnoj školi Petra Bakule. Početak drugog polugodišta temeljem kalendara, odnosno odluke o kalendaru radova, je predviđen bio 11. siječnja. S obzirom da je školska godina počela sa zakašnjenjem, dogovor udruge ravnatelja je bio da krenemo 9. siječnja, međutim zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta odluka je krajnje bila da to bude 11. siječnja. Da stvar bude gora, i grijanje je zakazalo kada je bilo najpotrebnije. Mi smo imali problem sa kotlovnicom školskom, znači zbog nekih sitnih poteškoća nismo mogli, znači, pripremiti školski prostor da krenemo 11. siječnja, pa smo imali odgodu. Što se tiče sadašnjeg stanja u školskom objektu, možemo reći da su uvjeti optimalni, da je prostor zagrijan i da stvarno nemamo nikakvih prigovora. Što se tiče djelatnika, roditelja, učenika, i to nam je najbitnije. Nastava će se nadoknaditi za vrijeme proljetnih blagdana. Što se tiče nadoknade nastave, ona se donosi, znači, generalno za sve škole na području grada, koje rade, sad pritom mislim na škole na hrvatskom nastavnom planu i programu, znači u međusobnom dogovoru, radi ljudi koji rade u više škola svoju nastavnu normu, s tim da smo mi kao škola zbog ovoga jednoga dana dužni organizirati nadoknadu u nekom odgovarajućem terminu. Kada je riječ o školama koje rade po bosanskom nastavnom planu i programu, u novo polugodište kreću po planu 23. januara.